67-godišnji Mijo gotovo pola svojega života ostavio je Brodosplitu. U tadašnjoj brodograđevnoj industriji zaposlio se 1961. Kao cijevar monter na brodu je radio punih 14 godina. Svega nekoliko godina nakon zapošljavanja Mijo dotad bez prijekornog zdravlja nebrojno je puta završio na hitnoj pomoći. Toša bi kući, ne moraš uveče, bi recimo išao leći, ne mogu spavati. Moraš se po noći dizati, tražiš zraka. Pa su oni mene mislili da mi je to meni alergija od prašine, od nekih drugih, recimo, bakterija ili to. 1978. prisjeća se Mijo, na liječničkom pregledu u tvrtki dijagnosticirana mu je azbestoza. Zbog profesionalne bolesti i nesreće na radu umirovljen je nakon 35 godina staža. 1994. Mijo je sudskim putem zatražio i odštetu zbog fizičke i duševne boli, straha i umanjene životne aktivnosti. Splitski općinski sud u listopadu 2001. dosudio mu je 51.000 kuna. Tuženoj tvrtki to se nije svidjelo. Tvrdili su da je Mijo od azbestoze mogao oboliti do 1976. dokad je upotrebljavan azbest, ali i da Brodosplit brodogradilišta osnovana 1991. nisu pravni slijednik brodograđevne industrije. Usto tvrdili su i da je Mijin gubitak radne sposobnosti uzrokovala ozljeda na radu, a ne profesionalna bolest, iako je vještak to nedvojbeno utvrdio. On je rekao ovako, to njegova su pluća jedno obično saće, kao što je čele imaju saće, tako su njemu navodene te unutra one staklena vuna i to je dobro dok to stoji tako, a čim se oko toga počne stvara voda i to dolazi do raka pluća i onda vam je život gotov. Lani u studenom u ponovljenom postupku sud je opet presudio u Mijinu korist. No tuženi se nisu pomirili ni sa znatno manjom dosuđenom naknadom, svega 10.000 kuna sa zateznim zakonskim kamatama. Opet su se žalili. Mijo je očajan. A to meni govori da se to neće nikad riješiti, da ću ja prije umrit, nego ću ja dobiti tu oštetu. Ako ne možeš kvjer da mi isplati država, da me neko obešteti. Ja ne tražim neku veliku svotu. Ja mislim da je to prilično mala svota. Za ono što ja trpim već godinama. Bez obiteljske potpore, kaže Mijo, sve bi bilo drugčije. Njegovo ogorčenje dijeli i životna mudružica Kata. U škveru je i sama ostavila više od 20 najboljih godina. On se boji, on uvijek reče da će on umri prije nego dobi. A bojim se i ja. A bolesna i ona ima i ona šećer i otiću noge i to i... A bolestan sam kao ovako vidim njega i koliko se nervira i koliko je nepravde i koliko te godine puste. Mino zdravlje sve je lošije. Bez ovog aparatića više i ne može zamisliti život. Sve što je ikad stekao, kaže, može zahvaliti vlastitim rukama, a sad mu je i najmanji napor golem problem. Znači, čim pritiskam pluća ili to, nema. Srce mi je, lijeva klijetka srca oštećena 64%. Jer sad recimo, moja pluća nisu kao u drugih ljudi, recimo te krvne žile, one su unutra ono stisnute i one unutra se stvara sekret i recimo to vas guši. Više od svega, kaže Mijo, guši ga nepravda i nemoć malog čovjeka. Zato je htio da barem javnost zna. Sve na svijetu dao bi Mijo da jedno od njegovu četvoru unučadi nema zdravstvenih problema ili da sa svojom Katom za koju godinu proslavi zlatni pir. Novac mu je najmanje važan, ali pravda, makar ona u njegovu slučaju procijenjena na svega nekoliko tisuća kuna, mora biti zadovoljena. Hoće li pravda biti zadovoljena i kakav je u ovom slučaju stav Brodosplit brodogradilišta, to će nam iz splitskog dopisništva sada reći gospodin Josip Jurišić, voditelj odnosa s javnošću Brodosplit brodogradilišta. Dobar dan, dobrodošli u Hrvatsku uživo. Dobar dan. Gospodine Jurišiću, evo možda samo vaš najprije kratak komentar na ovo što smo vidjeli. Imate li nekakav komentar? Pa jako je teško pratiti ovu priču i naročito budući da se radi o bivšem kolegi, iznos koji su spomenuti u ovom prilogu, 10.000, 50.000 kuna, s tim iznosima ne baratam. Znam točno da je gospodinu Mičuku dodijeljen iznos, odnosno odlukom nadležnog suda od 14.2.2003. godine, dosuđen mu je ukupan iznos od 39.000 kuna, bez zakonskih zateznih kamata. Znači, na današnji dan bi taj iznos iznosio 75.744 kune. I... Dakle, vi ne dovodite u pitanje da je to iznos koji će mu Brodosplit brodogradilišta jednom isplatiti? Ili? To uopće nije upitno. Iznos će mu biti isplaćen.
Problem je možda što je on podnio tužbu protiv brodograđevne industrije Split, odnosno Brodosplit DD-a, dioničkog društva. Kako je račun tog društva blokiran, bio je blokiran, tako se taj iznos nije mogao naplatiti. Sada, budući da to i nije jedina tražbina koja je u redu, jel, već za naplatu postoje i neke starije tražbine, tako jednostavno gospodin Mijo Čuk nije mogao doći na red. Ali u svakom slučaju taj iznos će biti naplaćen. I on neće biti ni ovaj, što sam spomenuo, 75.744 kune, nego će on biti znatno veći. Zašto će biti znatno veći i na koji način će biti znatno veći? Radi zateznih kamata. One su na današnji dan iznose, znači 36.744 kune, ali one će do datuma isplate biti i veće. Ali problem je ovdje, vi sad spominjete brodograđevnu industriju Split, ali vi ste Brodosplit brodogradilišta, su pravni slijednik. Ne preuzimate li vi time i obavezu isplaćivanja dugova u procesima koji su izgubljeni na sudu? Da, mi preuzimamo obavezu isplaćivanja, ali se sudski spor vodi protiv Brodosplit DD-a. S tim da taj račun je bio blokiran, kažem, na njegov račun s vremenom sjedne određen iznos sredstava, i onda se ta sredstva isplaćuju u ovakvim postupcima. Možete li nam reći kakav je to, o kakvom vremenskom roku potencijalno govorimo? Dakle, koji je gospodin Čuk na redu u redu dužnika koji postaje prema brodograđevnoj industriji Split? Tu informaciju nema. Na koji način uopće sredstva i kako sad, zapravo pravno, brodograđevna industrija Split više ni ne postoji, zar ne? Na koji način onda novci nekakvi sjedaju ipak na njezin račun, pa se onda isplaćuju onima kojima još duguje se nešto? Novci sjednu nakon naplate razno raznih postupaka, tako da bez brige, gospodin Mijo Čuk će biti naplaćen, odnosno bit će obeštećen. Ali ne možete nam za sad reći kad zapravo? Ne mogu, nemam tu informaciju. Da li će to biti za mjesec, za dva, to stvarno ne znam. Ali u svakom slučaju, jako je teško, kažem, i žao mi što do ovoga svega došlo, jer, nažalost, s azbestom se radilo prije i ne samo u Brodosplitu, nego svim brodogradilištima svijeta i ovakve situacije se događaju svima, ne samo nama. U svakom slučaju moram kazati da će gospodin Mijo Čuk bit će mu isplaćen iznos. Kolegica Šipić ovdje spominje, gospodin Mijo kaže, zapravo jedini iznos na kraju, a brodogradilište se žalilo na kraju, i taj iznos kojeg on traži je nekakvih 10.000 kuna plus zatezne kamate. To se doista čini kao smiješno mali iznos za čovjeka koji boluje već 30 godina. Doista, dakle, imate li vi tu informaciju? Je li to iznos na kojeg se brodogradilište žalilo čak i na takav iznos? Pa ne Jer znam, vi spominjete ovdje iznos od 39.000 kuna plus zatezne kamate, sve skupa 75. Čovjek sam, malo prije smo vidjeli u reportaži, kaže pa 10.000 kuna plus zatezne kamate, to je sve što trenutno tražim. Ne vidim kad ću ni to dobiti. Evo ja imam ovdje od pravne službe na papiru, znači pravomoćnu odluku nadležnog suda od 14.2. kao što sam i spomenuo, je da se gospodinu Mijo Čuku isplati 39.000 kuna. Za ovaj iznos je 10.000 i 50.000 što je bilo prije spomenuto. Stvarno ne znam. Je li ovo jedini slučaj u kojem radnici koji su oboljeli od azbestoze tuže brodogradilište? Nažalost nije. Možete li nam reći koji je broj još ovakvih ljudi koji ovako dugo čekaju? U kojem broju ljudi radi? Ne znam o kojim se brojci ljudi radi, ali mogu se naravno saznati, raspitati i javim se. Je li netko od njih uspio već dobiti pravomoćnu presudu i odštetu koja mu je pripala po zakonu? Tako je, naravno, ali kažem, budući da postoji lista, poduža lista, jel? I kad gospodin Mijo Čuk, kako god to ružno zvučalo, dođe na red, taj iznos će mu biti isplaćen. Nadamo se da će to biti uskoro, gospodinu. Mi se čini da onako jednostavno vrijeme isteče sa svim ovim godinama čekanja. Ja se također nadam. Hvala vam lijepo na razgovor. Hvala vam.